Sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljam na odazivu i htjela bih za početak pojasniti svrhu ove tiskovne konferencije. Naravno, svrha je ta da što veći broj građana upoznamo sa postojanjem vijeća, a vjerujem da jedan veći dio i zna, ali možda neko i ne zna, a možda bi se želio obratiti sa vijeću sa svojim određenim upitima, sumnjama, u eventualno praćenje itd. Dakle, vijeće je konstituirano prije otprilike mjesec i pol, 22. rujna, i od tada zasjedamo. Samo vijeće zasjeda najmanje jedanput mjesečno i tada razmatramo pritužbe građana koji nam se obraćaju zbog određenih sumnji da nešto nije u redu, da se možda prate, snimaju, i zbog toga mi onda provodimo nadzor. Zadaća vijeća je provođenje nadzora nad zakonitošću rada sigurnosnih službi i također nad zakonitošću i primjeni mjera koje se primjenjuju u slučaju da se nad određenim građanima provode određene mjere. Mi uglavnom provjeravamo da li su te mjere u skladu sa zakonom. Dakle, ne provjeravamo da li postoji objektivni razlozi ili ne, nego da li su one poduzete u skladu sa zakonom koje je propisan, dakle, postupak je propisan u zakonu i mi provjeravamo taj dio. Šta bih vam još mogla reći? Ako utvrdimo da se kršilo u provedbi nadzora i mjera, tada se obraćamo sa dopisom predsjedniku države, predsjedniku vlade, glavnom odvjetniku, predsjedniku sabora, dakle njima dostavljamo to izvješće i onda se dalje poduzimaju one mjere koje su propisane zakonom. Građani se mogu nama svakako obratiti osobno donošenjem predstavke na portu, odnosno u našu službu. Mogu nam poslati i poštom, a mogu se obratiti i mailom. Adresa se nalazi na stranici sabora, kao što se nalazi i naše godišnje izvješće, naravno u onom dijelu koji možemo objaviti, jer naš posao je takav da ne možemo zalaziti javno u detalje, niti u imena, niti u načine provedbe nadzora. Ako dobijemo i kad dobijemo određenu predstavku, tada ju mi na sjednici vijeća razmotrimo, nakon toga formiramo radnu skupinu koja ju potpuno raščlani i ona ode onda u nadležnu službu u provjeru podataka koji su izneseni u toj predstavki. I nakon toga povratno vrate na vijeće, mi onda utvrđujemo da li je potrebno poduzimati određene mjere, da li su mjere, ako su bile poduzete, da li su u skladu sa zakonom, odnosno da li uopće nije nikakva mjera bila poduzeta, nego je jednostavno građanin imao taj osjećaj da se nešto protiv njega poduzima, a zapravo nije se ništa događalo. Eto, to bi bilo ovako ukratko, a sad ako vas još nešto zanima, možete svakako upitati. Dobivam ovisno o tome, mi smo sad tek počeli raditi, tako da smo za sad imali 3 predstavke. A da li ćemo i kad ćemo dobiti nove, to ćemo naravno onda odmah staviti na sjednicu i razmotriti. Inače, u prošlom sazivu smo imali oko 22 predstavke i proveli smo preko 30 nadzora. Naime, za neke predstavke smo, nakon što su se vratile radne skupine na vijeće, zaključili da bi još trebalo provesti dodatni nadzor, pa smo onda neke ponovno razmotrili, tako da je bilo dosta tih nadzora. Konkretnih nakon toga pomaga? Pa gledajte,
Ja se nadam da određene primjedbe koje smo dali, koje se nisu odnosile na sam nadzor, odnosno na kršenje mjera nadzora, ali su uočene neke primjedbe koje su se odnosile možda na efikasnost rada i tako. Ja se nadam da su one polučile rezultate, mi smo obavijestili o tome nadležna tijela, pa vjerujem da je bilo pomaka u tom pogledu. Eto. Hvala vama i velim, nadam se da ćemo se još vidjeti. Mi krajem godine, odnosno početkom iduće godine ćemo podnijeti opet ne godišnje izvješće, nego za ovih par mjeseci. Pa možda ćemo imati potrebu da održimo neku tiskovnu. Ako ne, velim, naše izvješće je skraćeno, jer velim, ne možemo ići u detalje. Se nalazi na web stranici, na stranici Hrvatskog sabora, pa se svako može upoznati sa detaljima i sa svim onim što smo mogli objaviti za prošli mandat, a i naravno za ubuduće. Evo, ja vam se najljepše zahvaljujem. I vjerojatno ćemo se još vidjeti.